Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u još jednu kroniku Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama narednih pola sata i doznajte koje su priče obilježile protekli tjedan. Ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek protekli je vikend posjetila Virovitičko-podravsku županiju. Od Slatine pa do Virovitice obišla je najvažnije projekte i ustanove koje svjedoče o velikoj kulturnoj baštini na tome području. U projekte se trenutno ulaže nešto više od 5 milijuna kuna na godinu, a sva buduća ulaganja, zaključeno je, podržat će i Ministarstvo kulture. Muzeji u Slatini i Virovitici, Slatinska knjižnica i tamošnje pučko otvoreno učilište, crkve u Slatini i Virovitici, Virovitički državni arhiv, ali i radovi na dvorcima u Suhopolju i središtu Virovitičko-podravske županije. Sve to obišla je ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek i istaknula potrebu daljnjeg ulaganja u projekte u toj županiji. Ono što nam je posebno važno, dakle, to su kulturne institucije, mreža knjižnica, tu postoje planovi i za daljnja ulaganja i u bibliobusnu službu, ali i u same knjižnice. Kazalište u Virovitici, ne samo kao gradsko kazalište, nego regionalno kazalište sa brojnim koprodukcijama, ministarstvo financira sve zajedno sa gotovo 600 tisuća kuna. S obzirom da se ulaganja u kulturu provode na razini cijele županije, važno je bilo obići što više projekata, posebice radove na rekonstrukciji dvorca Janković u Suhopolju i dvorca Pejačević u Virovitici, trenutno najvrijednijeg projekta u toj županiji. Mislim da smo postigli dogovor kako ćemo u sljedećim godinama i sredstvima Ministarstva kulture, ali i kroz sredstva iz europskih fondova koji su nam na raspolaganju, nastaviti sa dobrim projektima i dobrom energijom koju prepoznajemo i vidimo u Virovitičko-podravskoj županiji. Obišli smo i jedan od najvećih projekata Virovitičko-podravske županije, to je dvorac u Suhopolju, centar za posjetitelje grofa Jankovića, gdje su se iz ministarstva uvjerili da radovi idu u dobrom tijeku, da će projekt po svemu sudeći biti gotov na vrijeme i da ćemo tu imati također jednu ustanovu, jedan centar za posjetitelje koji će na kraju krajeva biti isto tako na ponos i nama kao županiji, ali i na ponos Ministarstva kulture. Uz postojeće projekte, od posebne je važnosti osigurati sredstva za državni arhiv u Virovitici, koji se trenutno nalazi u neadekvatnom prostoru, a cilj je osigurati novi prostor, čime bi se dugotrajno riješio prostor tog arhiva. Razgovarali smo o problematici koju imamo u biti i mi kao županija, ali isto tako i grad Virovitica sa arhivskom građom, i tu isto također očekujemo pomoć od Ministarstva kulture. Među ostalim, ministrica je otvorila 14. po redu Virovitičke kazališne susrete. Virkas je jedna manifestacija koja građanima zapravo omogućuje da kroz ta silna gostovanja koja se dogode zapravo stekne uvid u tu razmjenu kazališnu koja dobro funkcionira, tako da, evo, velike pohvale i gospodinu Hajošu, on je i član vijeća u Ministarstvu kulture i prepoznajemo i njegov osobni doprinos, ali i doprinos kazališta Virovitica ukupnom kazalištom životu u Republici Hrvatskoj. Nakon nekoliko godina ponovo da imamo i ministricu na ovom velikom događanju, rekao bih već regionalnom događanju kakvog nema od Osijeka do Zagreba, i meni je veliko zadovoljstvo što i ovaj Virkast nije ostao samo ovdje u Virovitici, nego je raširen po cijeloj županiji već nekoliko godina i samim time približavamo sve te predstave i onim ljudima koji su u ruralnim, ne samo u urbanim područjima. Misija Ministarstva kulture je osiguranje organizacijskih, financijskih i materijalnih uvjeta za razvitak kulturnog i umjetničkog stvaralaštva i očuvanje kulturne baštine u Hrvatskoj. A upravo ovaj posjet Virovitičko-podravskoj županiji mogao bi osigurati potrebna sredstva za promociju kulturne baštine te županije. Iako je Park prirode Papuk zajedno s Jankovcem prepoznat kao jedno od najpoznatijih slavonskih izletišta, cesta koja vodi do tog slavonskog bisera nije u najboljem stanju. No i to će se promijeniti, i to uskoro. Potpisani su ugovori s izvođačem radova na rekonstrukciji ceste od Slatinskog Drenovca do Jankovca u dužini od nešto više od 9 km, koja će omogućiti brži, lakši i sigurniji dolazak do tog poznatog izletišta. Nova će cesta, nadaju se, u Parku prirode ujedno privući i veći broj turista i posjetitelja.
Za točno 13 mjeseci mnogobrojni turisti i posjetitelji Parka prirode Papuk do slavonskog bisera Jankovca napokon će moći asfaltiranom cestom. U sklopu projekta Geopriče UNESCO Geoparka, koji se provodi na nekoliko lokacija tog parka prirode, jedno od najznačajnijih ulaganja je upravo rekonstrukcija ceste. Ona će, vjeruju, u parku prirode omogućiti lakši dolazak do najpoznatije papučke lokacije. Trenutno ta cesta nije u najboljem stanju, pogotovo zimi, i ja vjerujem da će ovom rekonstrukcijom ceste, dakle prvenstveno asfaltiranjem kompletnog dijela od Drenovca do Jankovca, da će se povećati broj onih koji će posjetiti Park prirode Papuk, da će se povećati broj turista, ne samo na području Parka prirode Papuk, nego naravno i na području cijele i Virovitičko-podravske, ali i Požeško-slavonske županije. Kao što je značajan ovaj posao za županiju, za županijske ceste, to je vrlo značajan posao i za nas izvođače, jer je to posao koji nama garantira uposlenost naših radnika i uposlenost naših instaliranih kapaciteta koje imamo na ovom području. Ti instalirani kapaciteti garantiraju da ćemo mi naše radove izvršiti u roku i kvalitetno. A ljeto 2019. godine moglo bi biti prekretnica u turističkom smislu za Jankovac, jer rekonstrukcija postojeće ceste vrijedna gotovo 20 milijuna kuna trebala bi dovesti do većeg broja posjetitelja i turista. Cesta kao takva ima zasigurno izniman značaj za razvoj samog parka, ali i našeg najturističkijeg, rekao bih, slavonskog bisera Jankovca, zasigurno će kao tako postati puno dostupnije većem broju posjetitelja, što je nas kao ustanovu iznimno veseli, ali na neki način i obvezuje. Na tragu toga, evo, mi izrađujemo i plan upravljanja našim posjetiteljima, gdje zasigurno očekujemo da će doći do značajnog povećanja njihovog broja na samom Jankovcu. Postojeća širina makadamskog kolnika bit će dodatno proširena, a u sklopu zahtjevnih radova na dionici dužoj nešto više od 9 km riješit će se i pitanje ostale infrastrukture, poput postavljanja sigurnosnih ograda. Radi se znači o cesti od Slatinskog Drenovca, Jankovac do granice županije, znači modernizacija te ceste polaganjem asfaltnog sloja. Počeli bi sa radovima već sad, čim nam vremenske prilike dozvole, znači ima dosta građevinskih radova, čime bi sad započeli sa uređenjem odvodnje, sanacijom i zamjenom postojećih propusta i mostova, te na kraju slijedi polaganje asfaltnog sloja. To je građevinski izazov, ali mi smo izvođač koji je radio, imamo reference za rad na svim objektima i u zemlji i u kamenu i u brdovitim i u nizinskim dijelovima, i mislim da neće prestati nikakav problem izvesti ove radove. Cilj projekta je unaprijediti turističku infrastrukturu, jer jedino na taj način moguće je privući više posjetitelja i produljiti njihov boravak u Parku prirode Papuk. A sve će to, nadaju se potpisnici ugovora, dovesti i do održivog društveno-gospodarskog razvoja toga kraja. Za 2 tjedna 40 žena s virovitičkog područja počet će raditi zahvaljujući projektu Pruži mi priliku. Priliku za zapošljavanje u periodu od 2 godine dobile su žene starije od 50 godina koje su dugo nezaposlene, a pomagat će u kućanskim poslovima starijim osobama na području grada. Uz to proći će i osposobljavanje za poslove koji su potrebni na lokalnom području, kako bi po završetku projekta postale konkurentnije na tržištu rada. Projekt je vrijedan više od 6 milijuna kuna i prema tome najveći na tome području, koji je u potpunosti financiran iz fondova Europske unije. A početnom konferencijom započelo je i njegovo provođenje. Nezaposlene, starije od 50 godina, s invaliditetom i slabijeg socioekonomskog statusa. 40 žena takvih karakteristika s virovitičkog područja, zahvaljujući projektu Gradskog društva Crvenog križa, dobilo je priliku raditi sljedeće 2 godine. Cilj projekta je zapošljavanje žena koje su teško zapošljive na tržištu rada u lokalnoj zajednici, zatim osposobljavanje tih istih žena kako bi kasnije nakon završetka projekta bile konkurentne na tržištu rada. I treći cilj je pomoć i podrška našim građanima starije dobi i osobama koje su u posebnim potrebama. Žene koje će dobiti priliku za zaposlenje odabrane su, potvrđuju iz Virovitičkog zavoda za zapošljavanje, na temelju ispunjenih uvjeta provedenog natječaja.
Žene koje imaju senzibilitet za tu vrstu poslova, obilazak starijih i nemoćnih osoba, isto tako žene koje su bile u nepovoljnom tržištu rada, znači nisu bile zapošljive na otvorenom tržištu rada, na primjer to su isto u to vrijeme bile osobe starije životne dobi, kao i žene osobe sa invaliditetom, žene žrtve nasilja. Poslovi koje će te žene obavljati pridonose prvenstveno osobama starije životne dobi. Žene će obavljati svakodnevne kućanske aktivnosti, od pripreme obroka, dostave namirnica, zatim pomoć pri kućanskim poslovima. Osim u Virovitici, te će poslove obavljati i u kućanstvima starijih osoba u prigradskim naseljima. I to će Mernici, Golom Brdu, Jasenašu, Koriji, Milanovcu, Podgorju, Rezovcu, Rezovačkim Krčevinama i Svetom Đurađu. S malo sreće počet će sa radom 1. ožujka. Ona će steći 2 godine radnoga staža. Imati i žena koje će, obzirom da je naglasak na ženama sa 50 godina, sa te 2 godine radnog staža doći do onih famoznih 15 i ako nigdje ne dobiju priliku, moći će u svojim domovima čekati svoje pravo na mirovinu. Ciljanoj skupini nezaposlenih žena u okviru ovoga projekta omogućit će se i dodatno osposobljavanje. U okviru ovog programa žene će uz posao koji će imati provesti svojevrsnu edukaciju za one programe, ona zanimanja koje će im kasnije omogućiti lakši pristup na tržište rada. Projekt Pruži mi priliku zasigurno će ženama omogućiti poboljšanje kvalitete života i smanjenje socijalne isključenosti, a prvenstveno će unaprijediti njihove socijalne, emocionalne i kreativne vještine. Svečanom premijerom kazališne predstave Svatković proteklog su vikenda započeli 14. Virovitički kazališni susreti Virkas, koje je, kao što smo vidjeli na početku emisije, otvorila ministrica kulture. Manifestacija je to koja će u narednih mjesec dana okupljati ljubitelje kazališta na čak 30 različitih predstava. Na kazališne daske u Viroviticu, ali i ostala veća mjesta u Virovitičko-podravskoj županiji sa svojim uspješnim predstavama dolaze kazališta iz Hrvatske, Slovenije, Srbije te Bosne i Hercegovine. Praznih ruku, ali i čiste i ispunjene duše, svatko će jednoga dana otići na onaj svijet. Poruka je to koja opisuje Svatkovića, novu predstavu kazališta Virovitica. Na daske koje život znače, djelo Huga von Hofmannsthala postavio je slovenski redatelj Samo Strelec. Svatković je originalu dug, ja mislim, za oko 3 sata i napisan za 40 glumaca i statista, tako da on traži u stvari jednu veliku spektakljsku, recimo, kazalište tipa salzburskih fešpile i tako dalje. Mi smo sad to nekak štrihali na sat i pol, ali mislim da je ostala glavna linija priče dosta vidljiva, dakle o čovjeku koji ima u životu sve, a ništa ne može nositi s sobom. Upravo to čeka Svatkovića, svakog čovjeka na ovome svijetu. U ovoj ga je predstavi utjelovio virovitički glumac Draško Zidar. Ovdje smo se susreli sa jednim tekstom koji zapravo čini mi se na najbolji mogući način ocrtava sve ono što nas čeka i zapravo nam šalje jasnu poruku. A to je da kako sijemo, tako ćemo i žeti i da se na kraju zapravo podvlači račun i da toga moramo biti u svakom trenutku svjesni. Uloge koje su morali prenijeti publici, glumcima su savršeno pristajale. U predstavi sudjeluje cijeli virovitički ansambl. Po prvi put, znači u svojoj karijeri, dobio sam ulogu Boga. Kad vam ovakav zadatak daju, nije lako. Pitate se kako to uopće predstaviti i kako prikazati to. No dobro, mi smo to sasvim pojednostavili. Jednostavna uloga. Mislim da je onako lijepa, dostojanstvena. Kazalište Virovitica Svatkovićem je otvorilo 14. virovitičke kazališne susrete Virkas. Probijanje leda prvom predstavom uvijek je lakše uz domaću publiku. Ništa se ne može mjeriti s domaćom publikom, ja mislim. I mislim da je to tako svakom, zato što domaća publika je jednostavno navijačka publika i poznamo se, oni poznaju nas, mi poznamo njih, znamo otprilike što očekivati. I oni znaju što očekivati od nas, tako da nam je u svakom slučaju pred njima ne lakše, rekla bih ugodnije.
Virkas u Viroviticu sljedeća 4 vikenda donosi predstave kazališta iz Hrvatske, Slovenije, Srbije te Bosne i Hercegovine. Ljubitelji teatra tu su manifestaciju jedva dočekali. Naše kazalište je svima nama na ponos. Mi smo išli, generacija sam ona koja je išla od malena u kazalište i evo, imamo veliku sreću. Međutim, evo, Virovitičani su to već prepoznali i doista jako smo sretni, veseli i rado dolazimo u kazalište. Ja se sjećam i onog prvog Virkasa. Dakle, krenuo je kao jedan mali festival da se nešto dogodi u Virovitici. Već odavno je prešao granice Virovitice. Sada je doista prestiž. Prvo dočekao Bosna Virkas, drugo dočekao sa predstavom. Svi nekako zabilježimo u svojim kalendarima datum otvaranja Virkasa. Kao i prijašnjih godina, Virkas nije rezerviran samo za Viroviticu. Kazališne predstave moći će se gledati i u Orahovici, Slatini i Suhopolju. Mjesec dana Virovitica je zasigurno, ja sam uvjeren, ne samo u Hrvatskoj, nego i u širom okruženju, centar kazališnih događanja u ovom dijelu, znači, Europe. Kvalitetna predstava klasika svjetske dramske literature okarakterizirala je ovogodišnji Virkas kao događaj koji uistinu treba posjetiti. Maškare su prošli vikend vladale Viroviticom, i to one najmlađe. Ključ grada na tradicionalnom maskembalu kojeg je organiziralo društvo Naša djeca predao im je gradonačelnik Ivica Kirin, a djeca su na vlast donijela pregršt smijeha, plesa, veselja i zabave. Princeze, gusari, akcijski junaci, vještice i lopovi. Svi na jednom mjestu i s istim ciljem. Biti netko drugi i dobro se zabaviti. Svake godine mijenjam svaku masku. Do sada, evo, prošle godine sam bio Mozart, ona pretprošle sam bio čak i djevojčica, onda sam bio i kauboj. Ja sam sve što mogu biti. A ove godine gusar? Ah, isplati mi se, volim filmove gusara, pogotovo i Pirati iz Kariba, to mi se sviđa. Male maškare okupirale su Viroviticu i nakratko preuzele vlast. Predajem vam ključeve grada, drage moje maškare, da veselo vladate sada i neka počne dječja parada. Živjeli! Živjeli, drage moje maske! Hvala Ivici, do 17 sati imamo ključeve grada i možemo raditi bilo kakve nepodopštine. Ja sam mali meštar. A šta to znači biti meštar? Pa to je kada pomažemo u predstavi, to je u nekakvoj predstavi, kada pomažemo velikom meštru da se održe nagradne igre i sve to. Hoćeš reći ti si glavni ovdje danas? Malo manje od glavnog. Sad znam kak se osjeća političar bez vlasti, to je kao sladoled bez vlasti. Evo, danas smo pedali ključeve grada. Ime vlada parada, neki će reći malo ozbiljniji, pa vlada i cijelu godinu, ali ovi bar ne mogu štetu napraviti. Ali sve u svemu veselo je ovdje, evo danas pozdravljamo svoju djecu, roditelje, a i volio bi da svi skupa, i mi stariji malo, pustimo mozak na pašu, zaboravimo dnevne stvari i neka trebamo barem jednom godišnje biti i mi djeca. Jer djeca kada bi bila na vlasti, mijenjala bi, čini se, stvari nabolje. Upirao bi se. Pišu bi šmrakom, pišu sve. Šta još? Kralj bi napunio slatkišima i dijelio bi besplatno slatkiše. Šta bi ti napravio da si gradonačelnik? Govorio svima kako da se ponašaju. A kako se trebaju ponašati? Dobro, pristojno i... Jakove, šta bi ti promijenio da si gradonačelnik? Svi žive lijepo. Ja bi uljepšao grad i isto bi uveo svaki dan da bude karneval. A ovogodišnji 21. po redu karneval organiziralo je društvo Naša djeca. Okupili su nekoliko stotina mališana i osigurali im zabavan program. Volonteri društva Naša djeca u suradnji sa našim pokroviteljima, turističkom zajednicom grada Virovitice i gradom Virovitice, organizirali su ovaj dječji maskenbar. Evo, zahvaljujući volonterima,
možemo reći da je danas kao i uvijek do sada bilo jako veselo. Organizirano je niz igara, glazbenih točaka, pjesama, više slatke krofne za sve sudionike maskembala. Ključeve grada predao nam je naš gradonačelnik i dozvolio da možemo se zabavljati, uživati u ovom našem veselom danu. Koji je završio onako kako je i započeo, s veseljem i zabavom kako samo znaju napraviti oni najmlađi. Proteklog tjedna obilježili smo i Valentinovo, dan zaljubljenih. I dok oni koji nisu zaljubljeni ne mogu dočekati da prođe, zaljubljeni daju sve od sebe kako bi na poseban način uljepšali taj dan voljenoj osobi. Naša ekipa istražila je koga su u Virovitici pogodile Kupidove strijele. Dan kada je u zraku uistinu nešto posebno, upravo je današnji, dan zaljubljenih. Ovaj par svjedoči ljubavi već 50 godina, a pažnju više ne posvećuju materijalnim darovima. Poljubac, to je najveći poklon. Je li uistinu tako? Je, točno tako, da. Mi više nemamo si šta poklanjati, mi smo se već ispoklonili puno toga i sad samo ubiremo uspjehe tog svog života. Nama dvoma, je Valentinovo svaki dan. Uz zagrljaje i poljupce kupuju se bombonjere, nakit, odlazi se na romantične večere. Sve to kako bi usrećili bolje polovice. Motivi srca, zaručnički prsteni, dosta će biti zaruka, moramo se baš dobro pohvaliti, lančići sa privescima, narukvice. Crvene ruže su ipak uvijek u modi i u prigodama poput Valentinova najviše se daruju. Ruže spakirane u celofanu, poklon buketići, ovo novo što nam je ponudi flower box i dosta tako nekih lončanica, uglavnom sve u svemu ono dosta se to prodaje. Takav su način iskazivanja ljubavi odabrali brojni Virovitičani. Svoje ljepše polovice iznenadit će simboličnim darovima. Sa jednim cvijetom, bombonjerom, inače Valentinovo svaki dan. Po meni. Kome ćete pokloniti ovu ružu? Supruzi, ja nju uvijek poklonjam za rođendan, imendan i ovako Valentinovi. To je već 30 i više godina. Da romantika nije izumrla, dokazuju upravo dani poput ovog. No neki ipak smatraju da Valentinovo ne mora nužno biti rezervirano za parove. A Valentinovo za mene znači jedan dan zaljubljenih i dan za osobe koje se darivaju i vole i poklanjaju si neke stvari, na primjer ružu, čokoladu i tako. I slavim ga, eto, poklanjam i prijateljici, ne mora biti odmah dan za curu i dečka. Nekima je pak Valentinovo sasvim običan dan. Nije meni to poseban dan. Zašto ti nije poseban? Pa ne znam, mislim da to trebaju slaviti ljudi koji imaju ovoga neku ljubav pokraj sebe. Dok će zaljubljeni večeras u romantičnoj atmosferi obilježavati svoj dan, ostali će možda radije odabrati gledanje utakmice Lige prvaka. Rad dobrovoljnih udruga u današnje vrijeme podcijenjen, a ono što one zapravo rade ne može se riječima opisati. Želja, volja i ljubav, a ponajviše slobodno vrijeme koje ulažu u koristan rad, donosi im veliko ispunjenje. A najveći im je dar kad mogu nekoga usrećiti. Predstavljamo udrugu žena iz Gornjeg Bazija. Da je za sreću dovoljno malo, dokazuju upravo ove žene. Spajanjem ugodnog s korisnim pridonose zajednici. I tako već 6 godina. Mirjana se u udrugu uključila nedavno, na nagovor sestrične. Tvrdi kako joj je to bila jedna od boljih odluka u životu. Mislim da sam najmlađi član udruge po stažu, jer sam do pred malo bila radila, sad sam u mirovini, vratila sam se u svoje rodno selo. Vlada jedna opuštena, zanimljiva atmosfera, počevši od druženja, dopisivanja, znači ne mora biti neki razlog rada, da se okupi, da se zabavi. Njihova aktivnost započela je 2012. godine i od tada naporno rade kako bi upravo taj rad prikazale korisnim. Ružica je jedna od osnivačica udruge. Od prvog dana, od kad smo se osnovali, ja sam odmah pristupila i zato što to volim. Volim se družiti, volim raditi. Ne radimo svaki puta, malo se nekad družimo, putujemo i sve to jedno s drugim
ugodno se družiti. Danas udruga broji 30 članica. Iako ih je malo, znaju se dobro zabaviti. Na radionicama najčešće izrađuju ručne radove. Od onih svakidašnjih poslova kod kuće i to sve, ovo mi ono dođe, melem, onda se mi ispričamo, nasmijemo, pa onda neka ubaci vic neki, pa onda to kad radimo, onda se isto nasmijemo, svaka nešto dobaci kad radimo razne radove, pa nas to na nešto podsjeća, pa onda tu je smijeh, tu je ono veselje. Radom, zabavom, putovanjima, ali prije svega kvalitetnim provođenjem slobodnog vremena, nastoje privući članove i korisnike. Fascinira me ta opuštena atmosfera, bez obaveza, znači kad se može, koliko se može. Jako lijepo i poželjno za današnje seoske sredine da se to malo podigne i razonoda i druženje. Najljepše mi je bilo u Budimpešti na Adventu, kad smo išli zajedno žene. Svoj marljivi i aktivan rad prikazale su i kroz brojne humanitarne akcije u koje su se uključile. Za oboljele od raka dojke, onda smo pravili ove ruže, one ukrasne, narcise. Ljudi uzimaju i onda dobrovoljno priloge daju i onda taj novac ide oboljelima od raka dojke. Kad su bile one velike poplave oko otoka, sakupili smo dva kombija pomoći i odvezli im. To je bilo nešto posebno za nas jer smo im pomogli. One su pomagale pri serviranju ručka i onda su nam ponudile da i mi s njima serviramo ručak tim postradalim ljudima. To je nešto što je teško opisati. Spojilo nas je nešto ružno, a izašlo na kraju nešto jako lijepo. Na ovogodišnjem sajmu Viroexpo, koji se održava od 22. do 25. veljače u Virovitici, izložit će svoje dosadašnje radove, a predstavit će i projekt izrade hobotnica za novorođenčad u koji su se nedavno uključile. Rijetki su oni koji su svjesni činjenice da zdravlje ne treba uzimati zdravo za gotovo. Uvijek se čini da se bolest događa nekom drugom. No kad se sudbina poigra s ovakvim stavovima i sami osjetimo da nismo zaštićeni čarobnim štapićem, tada trebamo jedni drugima. Kozmetičarka Mateja Grgačić-Pintar iz Virovitice odlučila je pomoći ženama koje su oboljele od raka dojke. Oko trećinu svih malignih tumora čini upravo rak dojke. Godišnje od ove bolesti u Hrvatskoj oboli preko 2500 žena, a nakon odstranjivanja dojke i ugradnje implantata, nemali dio oboljelih više nema jednako samopouzdanje. Kozmetičarka Mateja Grgačić-Pintar iz Virovitice odlučila je pomoći. Odlučila sam se učiniti jedno dobro djelo ženama, prije svega koje su oboljele od raka. Izgubile neki dio koji je nama ženama jako bitan, a to je znači dojka ili obrve, znači tu mogu ja odraditi taj dio da vratim ženama ponovo osmijeh na lice. Rak dojke za zdrave osobe ponekad se svodi na nošenje ružičaste vrpce u listopadu, ali osobe koje se bore s ovom zloćudnom bolešću, osim dojke, vrlo često izgube i samopouzdanje. Nakon odstranjivanja dojke slijedi znači implantant, nakon kojeg žena kad zaraste dolazi kod mene. U svojem salonu ljepote Mateja svojim umijećem vraća ženama osmijeh na lice. Ja iscrtavam areolu i bradavicu, ono što zapravo nijedan estetski kirurg ne može vratiti. I sve to čini besplatno. Ideja je, kaže Mateja, nastala slučajno kada je u vlaku razgovarala s gospođom koja nije skidala kaput, misleći da su svi pogledi upereni u nju. Od tada svoj rad s oboljelim ženama ova virovitička kozmetičarka ne naplaćuje novcem. Znači žene ih plate svojim osmijehom, zagrljajem, po kojom suzom radosnicom. Budući da žena zapravo ne osjeća tu dojku jer je ugrađen implantant strano tijelo, sam postupak je potpuno bezbolan. Znači areola i bradavica se radi postupkom mikropigmentacije kojom se sitnim iglicama unosi pigmenat pod kožu i trajno se pigmentira to područje. Kod obrva je isto takav postupak kao i sa dojkom, znači isti postupak je i za usne, eyeliner, znači sve ajmo reći tretmani koji se rade na licu, tijelu pomoću znači aparata za trajnu šminku.
Prijedlog naše sugovornice ide u tom smjeru. Krenete li s obrvama, uvjerit ćete se da je razina samopouzdanja puno veća ukoliko se iznutra osjećate više ženom, jer i njene zdrave klijentice sve više se odlučuju za trajnu šminku koja je postala trend. Znači svaka žena sanja o tome kako će leći na šminkana i probuditi se ujutro i ne mora ništa osim umice i oprat zube. Odlučila sam se za trajnu šminku zato jer svaki dan iscrtavam obrve i htjela sam ljepši oblik. Prihvatimo li Matejne riječi da je ljepota zapravo svjetlost u srcu, svijet će postati ljepše mjesto, a ukoliko u svakoj nevolji shvatimo da je čovjek čovjeku najbolji lijek, tada će težina bolesti, barem malo, postati sretnija stvarnost za mnoge žene. Kakvo nas vrijeme očekuje u narednom tjednu, otkrit će vam Kristijan Paljar. Tjedan iza nas obilježilo je promjenjivo i nestabilno vrijeme uz povremene oborine na granici kiše i snijega. Jednom riječju, zimski tjedan je iza nas. U tjednu pred nama također nastavljamo zimsko. Temperature zraka će biti niže u odnosu na višegodišnji prosjek uz jutarnje vrijednosti temperature zraka koje će se kretati od -7 do 0, dok će se najviše dnevno uglavnom kretati od 0 do +5 ili koji stupanj više u prvom dijelu tjedna. Što se tiče oborina, oborine su najizglednije u prvom dijelu tjedna, ponovno na granici kiše i snijega. Koliko će se formirati snježni pokrivač u nižim predjelima još je nezahvalno prognozirati, no vrlo vjerovatno do sredine tjedna će se snježni pokrivač formirati i u nižim predjelima Virovitičko-podravske županije. Vjetar pretežito sjevernih i sjeverozapadnih smjerova, dok će UV indeks i dalje biti nizak. Jedino na što bi valjalo možda upozoriti, to je vjerovatnost jutarnje sumaglice ili magle, te mogućnost poledice u jutarnjim i večernjim satima. Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji. Ostanite i dalje uz program Plave televizije, a mi se vidimo ponovno za tjedan dana na istome mjestu u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak vikenda.